Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. Zbog muljaža u obnovi od potresa uhićen bivši pomoćnik Nine Obuljen Koržinek i policiji poznati dvojac s Geodetskog fakulteta. Ministrica tvrdi da ne da nema njezine odgovornosti, već da je spriječila krađu. Evo što još donosimo u Dnevniku. Plenković tvrdi da načelno ima većinu od 76 mandata, a teoretski i 83, te da neće biti novih izbora. Penava kaže da još nisu odlučili na koju će stranu. Turistička sezona pred vratima, opet nedostaje radnika, posebno konobara, kuhara i recepcionera. Ispravljena diskriminacija koja traje od 2015. Dijabetičari na inzulinu ponovno će moći biti profesionalni vozači. Usuglašena rezolucija UN-a o Srebrenici, Vučić i Dodik svim silama se trude da ne bude usvojena. Novi krak afere Geodezija u Ministarstvu kulture. Na zahtjev Ureda Evropskog javnog tužitelja uhićeni su bivši pomoćnik ministrice Davor Trupković, te ponovno bivši dekan Geodetskog fakulteta Almin Đapo i profesor Boško Pribičević. EPO sumnja da je dvojac dao mito od 39.000 eura i pametnog sata kako bi obavili preplaćene i izmišljene poslove za koje nisu bili niti sposobni. Od uplaćena 2,5 milijuna eura okoristili su se za najmanje 340.000, šteta za proračun veća od milijun, dok je zbog ponavljanja posla oštećen i Fond solidarnosti Evropske unije. Dok su jutros bivšeg pomoćnika ministrice kulture, sada glavnog konzervatora Davora Trupkovića, dovodili u prostorije EPO-a u Zagrebačkoj Savskoj, u ministarstvu Nine Obuljen Koržinek u nedalekoj Runjaninovoj ulici odvijela se prava drama. Naravno da se danas vrlo loše osjećam, zgrožena sam da je jedan kolega bacio sjenu na sve ono što se u ovom ministarstvu i što su moji kolege radili zadnje 3 godine. Bivšeg pomoćnika ministrice Ureda europskog tužitelja u kraku afere Geodetski fakultet tereti da je nakon potresa u dogovoru s ponovno uhićenima bivšim dekanom Alminom Đapom i profesorom Boškom Pribičevićem preko njihove tvrtke dogovorio snimanje oštećenih zgrada, iako je znao da to nisu u stanju učiniti. Izvješća o radovima koji su bili ili preplaćeni ili nisu ni obavljeni, Trupković je bez kontrole odobravao, te tako ministarstvo isplatilo u 3 navrata 2,5 milijuna eura. Vezano uz Davora Trupkovića mogu potvrditi da je isti danas uhićen, da je ispitan u Uredu europskih tužitelja, iznali smo obranu i to je u ovoj fazi sve što vam mogu reći. Đapo i Pribičević, tvrdi EPO, koristili su se za najmanje 384.000 eura, a preplaćivanjem radova zbog prenapuhanih cijena nanesena je šteta državnom proračunu od preko milijun eura. Šteta bi bila i veća da je plaćeno i četvrto izvješće od 3,2 milijuna. Ministrica kulture tvrdi da se to nije dogodilo zahvaljujući upravo njoj. Ne da mi nismo nešto napravili, nego smo upravo napravili ono što je trebalo, spriječili smo štetu za Ministarstvo kulture i za državni proračun. Meni je bilo teško što nisam o nekim stvarima smjela govoriti. Nitko nije osporavao nadležnost EPO-a. Nemojte postavljati maliciozna pitanja. Ne, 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 ne. Premijer koji je osporavao nadležnost Europskog ureda tvrdi da je vlada ogorčena situacijom, no ne i odgovorna. Ja sam ogorčen s time. Nema nikog zainteresiranijeg, ljučeg, vjerujte mi, od mene, znači mi smo s time zgroženi. Ja nisam, nažalost, mogao gledati što je Nina govorila, jer smo bili ovdje na ceremoniji otvaranja, ali koliko sam sad shvatio, ona je sve objasnila. Nina vam je suho zlato, da parafraziram gospodina Pupovca. Apsolutno. Kako je ne bi vidio u budućoj vladi? Ured europskog tužitelja utvrdio je da od 2,5 milijuna eura 800.000 knjiženo je na teret Fonda solidarnosti Europske unije, a potom je taj iznos 31. prosinca preknjižen na teret državnog proračuna. Premijer koji je 39 dana prije toga tvrdio da novac nikad nije bio knjižen kao europski, tvrdi to i danas. Ja ovdje samo ponavljam da sve ono što smo mi govorili svo ovo vrijeme je istina. Istina u tome da za ta 3D snimanja na famoznom Geodetskom fakultetu nisu utrošena europska sredstva. Potpisi na dokumentima su od ministrice. Zapovjedne odgovornosti svejedno nema, kaže i ministar Božinović. Moguće je da u tim sustavima, kao što i moj, i ne bi bilo ni prvi puta slučajni u mom ministarstvu, da neko na nekoj razini
ispod mene nešto napravi što nije u skladu sa zakonom. Stoga iz takvog stava sigurno ne može proizlaziti nikakva individualna odgovornost pa ni na ministarskim razinama. Oporba smatra da je premijer i onako nedavno vršio pritisak na EPO, pa je, kažu, već tada bilo jasno da je i on povezan sa slučajem. On je govorio ja i moja vlada. Nije bila naša vlada, nisu bili ministri koji samostalno djeluju, nego djeluju po njegovom naputku. Ako djeluju po njegovom naputku u trenutku kada rade neke dobre stvari za hrvatske građane, onda, brate, rade po naputku njegovom i kada se krade. Sada se pokazuje koliko je ta institucija važna u Republici Hrvatskoj. Praktički su oni ostali zadnja i jedina brana protiv koruptivnih nasrtaja HDZ-a i vlade Andreja Plenkovića. Ona ima političku odgovornost, a to da li ima i kaznenu odgovornost, to će se još pitati Lauru Kovješi i Tamaru Laptoš i Ured europskih istražitelja. Vrlo je jednostavno. Dakle, ministrica je iznijela jedan vodopad neistina danas. Je li riječ o vodopadu neistina koji štiti do kraja i sam premijer, bit će jasnije po okončanju istrage EPO-a. Ema Bašić, N1 Zagreb. Ovaj slučaj za N1 prate kolege Ana Rajić koja je ispred sjedišta Ureda europskog tužitelja u Zagrebu i Domagoj Novokmet koja je ispred sjedišta Ministarstva kulture. Idemo prvo do Ane Rajić. Ana, vidjeli smo da su privedeni ova trojica. Što se događa? Koliko je njih ispitano? Koja je daljnja procedura u ovom slučaju? Pa u ovim trenucima upravo očekujemo odvjetnika drugo osumnjičenog u ovoj aferi, a to je ovoga puta dekan Almin Đapo, bivši dekan Geodetskog fakulteta. On je nekih 2,5 sata davao iskaz ovdje europskim istražiteljima. Prije njega Davor Trupković, bivši pomoćnik ministrice Obuljen, dao je svoj iskaz i, kako neslužbeno doznajemo, porekao je krivnju. Objasnio je također u nekih 2 sata svoga iskaza da su svi radovi koji su obavljani nakon potresa, dakle sve procjene i sva snimanja, doista i obavljeni i da ništa od toga nije preplaćeno. Njegova odvjetnica, dakle, kao što smo čuli u prilogu, nije mogla iznositi puno više detalja, no međutim doznali smo kako je gospodin Trupković odlučio nakon današnjeg ročišta dati ostavku na sve svoje funkcije u ministarstvu. Na taj način zapravo je onemogućio europske istražitelje da sutra, eventualno ako to odluče, zatraže od Županijskog suda u Zagrebu da mu odredi istražni zatvor zbog opasnosti od ponavljanja kaznenog djela. Ono što im preostaje ako će željeti zatražiti istražni zatvor protiv njega jest zatražiti to zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke. U nastavku dana trebalo bi ovdje iskaz doći dati i Boško Pribičević, profesor koji je također osumnjičen u ovom kraku afere na Geodetskom fakultetu. Dakle, ono što europsko tužiteljstvo sumnja jest da su se njih trojica zapravo dogovorili tamo negdje odmah nakon potresa da će ova snimanja za koja je napravljen jedan veliki sporazum između Ministarstva kulture i Geodetskog fakulteta realizirati tako da zapravo sve poslove, da im svim poslovima napušu cijene, da odrade neke poslove dva puta, odnosno da ih naplate dva puta i da neke poslove zapravo uopće ne odrade. Sve to fakturirano je Ministarstvu kulture kroz ta famozna 3 izvješća. Prva 3 izvješća su prihvaćena u ministarstvu, tek ono četvrto nije i tek ono četvrto zapravo je postalo sumnjivo ljudima u ministarstvu. Ono što je zanimljivo jest trenutak kada se to dogodilo, a to je da je ta isplata stopirana tamo negdje početkom prošle godine. To znači da je zapravo već punih godinu dana u ministarstvu se znalo da se dogodilo nešto sumnjivo, a ministrica je svo vrijeme tvrdila da je sve u redu. Hvala ti, Ana. Ana Rajić nastavlja pratiti sve što se događa u Uredu europskog tužitelja. Mi ćemo do Ministarstva kulture i Domagoja Novokmeta. Domagoje, evo, ovaj slučaj dakako ima veliku političku dimenziju. Godinu dana, koju je spomenula kolegica Ana Rajić, i premijer i ministrica kulture odbacuju svaku odgovornost, povezanost, čak i nadležnost Ureda europskog tužitelja. Vidjeli smo ranije u priči kako oni sada tvrde da su cijelo vrijeme govorili isto i da su bili u pravu. Je li to zaista tako kad se prate te njihove izjave u proteklom periodu?
Pa Igore, upravo je to glavna poruka koju su danas pokušali poslati i ministrica Obuljen i tehnički premijer Plenković, inzistirajući na tome da oni cijelo vrijeme govore istu stvar, iako je potpuno jasno da se u javnom prostoru i ministrica i premijer najviše bave sa stvarima koje očito oni smatraju najproblematičnijima. Jedno je pitanje nadležnosti EPO-a, znamo kako su tu poziciju zauzimali, a drugo je pitanje onog trenutka u kojem odjednom to ipak nije bilo zatraženo za refundiranje od Europske unije, nego je prepušteno hrvatskom proračunu da pokrije taj trošak. Pogledajmo za početak kako je kroz posljednjih godinu dana Nina Obuljen postavljala svoju poziciju. Posebno interesantno vidjeti kako je na početku tvrdila da bi sve napravila isto, da je tu sve čisto, da ako problem postoji onda je u Geodetskom fakultetu, a ne u Ministarstvu kulture, da bismo danas došli do toga da je ona zapravo nakon tri tranše uplata ipak u nešto posumnjala, a onda smo došli do te njene zanimljive matematike po kojoj zapravo nema štete za ministarstvo jer četvrti račun uopće nisu platili, pa kad se uzme prosjek po njoj je to otprilike isto, ignorirajući činjenicu da je i pokušaj krađe, čak i ako ona ne uspije, kazneno djelo. Evo kako je o svemu ovome govorila Nina Obuljen. To je najgora neistina kada se tvrdi da je bilo što preplaćeno. U ministarstvu kulture ih nije bilo. Jel biste vi istu stvar napravili kad bi se slična situacija sada... Apsolutno, to je bio jedini način. I postavlja se još uvijek teza u javnosti da su, da je taj posao bio preplaćen i da nije nadziran. I jedno i drugo moram otkloniti. Ministarstvo i ja kao čelna osoba, mi smo uočili pokušaj prevare i spriječili ga. Vrlo lako možete sve provjeriti, moje izjave su konzistentne cijelo vrijeme. Ne, nemojte govoriti, nitko nije osporavao, nitko ni u jednom trenutku nije osporavao nadležnost EPPO-a. Za ministricu naravno i zapovjedna odgovornost s obzirom na to da je riječ o jednom od njenih najbližih suradnika predstavlja ozbiljan problem. Mi smo je pitali danas je li možda ova priča razlog zašto se na kraju nije pojavila na popisu kandidata HDZ-a za Europski parlament, iako se i samog HDZ-a spekuliralo da će ona biti tamo. Otklonila je bilo kakvu povezanost ta dva događaja i inzistirala na tome da je ona napravila sve što je trebala. Andrej Plenković, čuli ste u prilogu, inzistira na tome da je riječ o suradnici od suhog zlata i ne dovodi u pitanje za sada niti on njezinu političku budućnost. Sam premijer Plenković i danas ustraje na tome da nema tu posla za EPO. Sjećamo se njegovog lupanja po mikrofonima, iako sada malo mijenja optiku i kaže da je EPO pronašao kut na kojem temelji svoje postupanje. Ja smatram kao pravnik, a i kao predsjednik vlade, da oni za ovaj slučaj nisu nadležni. Imamo mi svoj mozak, svoju glavu, svoje znanje, svoje propise, svoje poznavanje europskih pravila. Ovdje nikakav financijski interes Europske unije nije oštećen. Kakve veze ima brod iz OPKK sa snimanjem ovoga? Kakve veze ima? Objasnite mi to. Ovo ovdje treba biti predmet za DORH i za USKOK. Ono što je bitno je sljedeće. Dakle, prvo, sekundu. Oni na temelju toga tvrde da je zbog toga EPO nadležan. Ne, nije. Ne. Oni su vam tu rekli da je njihova nadležnost zbog ove štete za europski proračun koja je koštala, do koje je došlo, po njihovom mišljenju, zbog dosnimavanja. I tako smo sada došli u situaciju da Andrej Plenković ima neko kompromisno tumačenje toga na temelju kojih osnova je EPO uspio ishoditi uhićenje Trupkovića, Đape i Pribičevića. U svakom slučaju ova priča ostaje politički vrlo važna za Andreja Plenkovića i u ovom periodu postizbornih pregovora i uoči europskih izbora, jer koliko god je gurao od sebe, činjenica jest da državno odvjetništvo koje on toliko zaziva do dana današnjeg nije povuklo niti jedan potez vezano za aferu Geodetski, a da EPO ne odustaje od te priče i usprkos tome koliko je Plenković puta ponovio da EPO nije nadležan za zbivanja u Ministarstvu kulture, došli su i pokucali i na njihova vrata.
Hvala ti, Domagoje. Domagoje Novokmet javio se uživo iz Runjaninove ulice u Zagrebu. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije donosimo. Turistička sezona pred vratima, opet nedostaje radnika, posebno konobara, kuhara i recepcionera. Točno 15 dana nakon izbora Hrvatska još nema ni novi sabor, ni novu vladu, no ako je suditi po raspoloženju Andreja Plenkovića danas u Čakovcu, to bi se uskoro moglo promijeniti. Rekao je da načelno ima podršku 76 zastupnika, to je ova većina koja je potrebna u saboru, a teoretski čak i 83. Očito je u brojci i Vesna Vučemilović, koja je dala ostavku na sve funkcije u Hrvatskim suverenistima, zbog čega su je iz te stranke nazvali žetonom godine. No i Domovinski pokret, čiji predsjednik uoči pregovora sutra u gradu na Dunavu, poručuje nismo još ništa odlučili. Andrej Plenković stigao je u Čakovec na otvorenje srednje škole, no prilika za više razgovora s domaćinom Matijom Posavcem očito se nije našla. Župan koji ima u saboru dva mandata i onako ponavlja da s HDZ-om neće sastavljati većinu. Ukoliko se formira vlada lijevoga centra, mi ćemo tu vladu, odnosno parlamentarnu većinu, podržati. Međutim, sve manje su šanse za to, svako ima nekakve uvjete. Ja sam neki dan rekao da je možda najbolje da idemo u nove izbore, dakle ništa dramatično, ništa neviđeno. A Plenković se okrenuo na desnu stranu i tu vidi mogućnost. Kaže da načelno ima i više od 76 ruku. Ako bi se dogovorili sa DP-om, a stajališta se približavaju, tu su još i svi manjinski zastupnici, dakle teoretski, kad biste mene sad pitali koliko imamo ruku na raspolaganju, ima 83. U toj računici Plenković je, kaže, otvoren i za suradnju s Vesnom Vučemilović, koja je podnijela ostavku na sve funkcije u stranci Hrvatski suverenisti. Oni pak ne skrivaju razočarenje. U onom trenutku kad digne ruke za predsjednika sabora Gordana Jandrokovića kao prijedlog, ako do toga uopće dođe, ona će automatski biti izbačena iz stranke. I ovih dana je nepotrebno izlazila u javnost i davala kontradiktorne izjave što nevezano, znači vezano za predsjedništvo stranke i za odluke predsjedništva i time nanosila nepotrebnu štetu stranci. Sad je sve na njoj. Ako želi biti žeton, sretno je bilo, bit će žeton godine. Taj bi glas mogao biti ključan ako se Plenković u konačnici odrekne SDSS-a i manjinaca. Mi smo otvoreni za suradnju s njom. Jeste li vi spremni odreći se u nekoj varijanti SDSS-a? Mi razgovaramo, nismo još u fazi okončanja razgovora, nego u fazi razgovora. Naći ćemo neki modalitet kako će to funkcionirati, to je najmanji problem. Uvijek postoje kreativna rješenja da se premoste neke, recimo to tako, zapreke koje neki ljudi sami sebi stave, da budem sasvim precizan, ali to nije nešto što mi nakon ovolikog iskustva i svijesti da Hrvatskoj... No Domovinski pokret ni danas ne odustaje od zapreka koje postavljaju. Penava iz Borova Sela poručuje kako su za njih sve opcije otvorene. Smo za opciju konstrukcije, za opciju da se dogovorimo, međutim ako se ne dogovorimo, jesmo i za opciju dogovora s drugom stranom i u konačnici za opciju novih izbora. Apsolutno s mirom u srcu i za ovih vrijednosti koje zastupamo bez momenata na ovim kritičnim točkama gdje možemo ustupiti zbog svojih vrijednosti ovih ljudi o kojima smo razgovarali. Dogovor s drugom stranom zagovara MOST. Saborska većina bez HDZ-a koja bi mogla donijeti promjene, pa i ograničavanje mandata saborskih zastupnika iz redova nacionalnih manjina. Ova antikorupcijska većina može izmijeniti gorući problem u ovom trenutku, gorući problem u Hrvatskoj. Domovinski pokret nakon ovoga nema apsolutno nikakvog razloga ići pregovarati dalje sa HDZ-om. U njihovim rukama, ukoliko će ići s nama, u njihovim rukama je da promijene gorući problem države. Zato im i dalje nude mjesto predsjednika sabora. To nije prihvatljivo platformi Možemo, pa odgovaraju. Vesna Vučemilović, koja je izabrana na listi MOST-ovoj u sabor, na kraju podrži HDZ-u većinu, onda je MOST zapravo treći puta doveo HDZ na vlast. A što se tiče, ponavljam, MOST-ovog prijedloga da Penava bude predsjednik, o kojem se čak i Domovinski pokret nije očitovao, a kamoli SDP, ja sam uvjeren da to SDP ne bi podržao. Stoga je sve izglednije da će takav scenarij teško proći, a Plenković samouvjereno poručuje da novih izbora sigurno neće biti jer će skupiti većinu. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb.
A u Hrvatskom saboru ipak neće sjediti novo izabrani zastupnik Mislav Kolakušić, koji je najavio da će dati ostavku nakon što mu je odgovoreno da ne može staviti mandat u mirovanje u Hrvatskom parlamentu bez da izgubi mjesto u Europskom parlamentu. Zamijenit će ga Dražan Dizdar, kao član stranke Pravo i pravda, objavio je na Facebooku Kolakušić, koji ide po novi mandat na izborima 9. lipnja. Kolakušić je inače mandat izborio u koaliciji s Domovinskim pokretom u prvoj izbornoj jedinici, ali su se razišli još u izbornoj noći jer su ovi najavili pregovore s HDZ-om. Obilježena je 33. obljetnica pogibije 12 redarstvenika u Borovu Selu koji su bili pripadnici srpske paravojske. Svečani program počeo je na ulazu u Borovo kod 12 Čempresa, odakle je krenuo mimohod duž ulice 12 redarstvenika do spomen obilježja poginulim hrvatskim redarstvenicima u Borovu, gdje su položeni vijence i zapaljene svijeće. Ondje su bili i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković te potpredsjednici vlade Davor Božinović i Ivan Anušić. 12 hrvatskih redarstvenika je na današnji dan prije 33 godine ubijeno u jednom od najokrutnijih, najpodmuklijih i najsvirepijih zločina tijekom cijelog Domovinskog rata. Znamo što je bilo na Plitvicama, tamo je također poginuo hrvatski redarstvenik Josip Jović. Danas smo se sjetili i Franka Lisice, koji je na današnji dan također položio svoj život. U Zagrebu je obilježena obljetnica raketiranja 2. i 3. svibnja 1995. Ispred spomen ploče za stradale civile na Trgu svibanjskih žrtava 95. vijenac su položili članovi Udruge hrvatskih civilnih stradalnika Domovinskog rata i gradonačelnik Tomislav Tomašević. U raketiranju je poginulo 7 građana, preko 200 ih je ranjeno, što je bila odmazda pobunjenih Srba za gubitak okupiranih dijelova Zapadne Slavonije u vojno-redarstvenoj akciji Bljesak. Jedan od vođa srpskih pobunjenika, Milan Martić, svoju odgovornost javno priznao kada je drugog dana napada na televiziji izjavio da je naredio granatiranje Zagreba. Haški sud osudio ga je na 35 godina zatvora. Invalidan 70% i to je, mislim, nešto što čovjek ne može nikako ni zaboraviti ni preboliti. Makar je ovaj gospodin iz Srbije osuđen, mislim da nikada to ne može pokriti ono što je učinio. Tih 7 mrtvih taj dan i preko 200 ranjenih. Ostanite s nama u nastavku emisije Donosimo. Usuglašena rezolucija UN-a o Srebrenici, Vučić i Dodik svim silama se trude da ne bude usvojena. Hrvatski turizam sve više ovisi o uvoznim radnicima. Strancima je u sektoru turizma i ugostiteljstva prošle godine izdano oko 46.000 radnih dozvola. Procjene govore da će ih ove godine biti potrebno čak 100.000. Najtraženiji su i dalje konobari, kuhari i recepcioneri. Od Splita do Rijeke poslodavci pokušavaju doskočiti ovom sve očitijem problemu. Tko bi rekao da bi nam sezonu mogli spašavati Slovenci? Slovenki Tamari, ovo će biti treća sezona u gradu pod Marijanom. Volim Dalmaciju, volim sve što je ono priroda, volim Marijana i baš smo ono odlučili sa momkom da ćemo ovaj put doći tu odraditi sezonu. Njena odluka može zvučati bizarno, pogotovo uzmemo li u obzir da je prema podacima za prošlu godinu prosječna mjesečna bruto plaća konobara u Hrvatskoj bila gotovo 1200 eura, a u Sloveniji nešto veća od 1400 eura mjesečno. No Tamara je uvjetima u Hrvatskoj zadovoljna. Uzeli smo svoj stan preko agencije prvo, a sad smo ono preko vlasnika, tako da super stan je, mjesto super zadovoljni smo, nije nam puno, najamno nam nije skup. Sa uvjetima na radu, na poslu sam isto zadovoljna. Rijedak je ona primjer u hrvatskom ugostiteljstvu, gdje smo u posljednje vrijeme navikli gledati sve više radnika iz trećih zemalja, a ne iz susjednih i k tome razvijenijih. No svatko se snalazi kako zna,
kaže nam iskusni splitski ugostitelj Daniel Nikola. Domaći radnik je uvijek domaći radnik i on je najvredniji, najbitniji i najviše nam treba. Međutim, ponavljam, nema ih. Jednostavno je prevelika količina objekata, previše, premalo imamo radnika koji su u ugostiteljstvu. S istim se problemom susreću i na Kvarneru. Do kvalificiranih domaćih radnika gotovo je nemoguće doći, a mladi se teško odlučuju za karijeru u ovoj djelatnosti. Očekivanja što se tiče primanja također su nerealna. Plaće se mogu gledati uvijek od 1000 eura pa nadalje, naravno. Uvijek gledate po nečijoj kompetenciji, znači koliko taj neko spreman dati i koliko može dati. U startu će uvijek biti malo manja plaća, ali s vremenom to uvijek možemo povećati i boostati na gore. U odnosu na prosječnu hrvatsku plaću, ona u turizmu i ugostiteljstvu niža je za oko 11%. Početna plaća u ovom se sektoru kreće oko 1000 eura. Mnogi smatraju da je to s obzirom na troškove života premalo. Ne bi konobario za 1000 eura. Zašto? Za 2500 eura. Zašto ne bi za 1000? Pa zato što je to fizički posao, naporno je, moraš stalno biti na usluzi drugim ljudima. Tražila bi barem, što sad smo bili na poslu, 1300 pa nadalje. Jer mi se sve poskupilo tako da od najma do režija do svega. Zanima nas, bili mladi ljudi bili spremni konobariti za 1000 eura mjesečno? Ha, vjerojatno ne svi. Ne vjerujem da će pristati za toliku plaću. Ma bilo šta, ne samo konobarstvo. Prema posljednjim službenim podacima, strancima je u sektoru turizma i ugostiteljstva prošle godine izdano oko 46.000 radnih dozvola. Taj se proces ubrzao, no u strukovnim udrugama smatraju kako bi mogao biti efikasniji. Možda jedino ako bi se po podnesenom zahtjevu možda moglo osobu ako je već tu odmah prijaviti, pa ako se ispostavi da ima nekakav razlog zašto se radna dozvola ne može potvrditi, onda će se ta osoba vratiti nazad. Splitski ugostitelj negoduju i zbog odluke kojom je od 1. svibnja objektima u staroj gradskoj jezgri radno vrijeme ograničeno do ponoći. U turističkom gradu u jeku sezone takva odluka za mnoge nema smisla. Ne mislim da je dobro za grad Split, ne mislim da je dobro za gospodarstvo, ne mislim da je dobro za razlog zbog kojeg je to doneseno, a to je da se smanji javni nered i nemir koji smeta stanovnicima u centru, jer se u stvari problem ne rješava tamo gdje nastaje, to je upravo na ulici. Tako će, čini se, umjesto žamora i glazbe iz konoba, kafića i restorana, splitskim starim gradom odzvanjati ona Ivčićeva. Puste su kale, svi gredu rano spat. Porna Šmer, N1, Rijeka. Prije 9 godina brojni su profesionalni vozači u Hrvatskoj ostali bez dozvole zbog dijabetesa i ovisnosti o inzulinu. To se sada mijenja jer Ministarstvo zdravstva ukida apsolutnu diskriminaciju. Dijabetička društva zadovoljna su novom odredbom, ali njihova borba nestaje. Andreju naglo sad pada šećer koji i mora pojesti nešto slatko. Zbog njegovog senzora koji ima tu i svog telefona koji je master, šalje nama svake 4 minute podatak. Zbog svog stanja dijabetesa tipa 1 i ovisnosti o inzulinu, Andrej će morati dobro promisliti koje zanimanje odabrati. Imam 13 godina i moji planovi su da budem sretan. Ograničava mi dijabetes za sve, većinom. I još razmišljam šta bi mogao biti kada rastem. Mislio sam biti veterinar, a isto nekako mi zbog dijabetesa isto mogu se srušiti nekako. Andrejev tata Dino ljuti se na sustav. Smatra da nema potrebe za ograničenjima ako dijabetičar dobro regulira bolest. U dosta zanimanja ne mogu ići zbog šećera dijabetesa tip 1. Kao što su, ne znam, ekstremni sportovi, vojska, policija, doktor, kirurg, veterinar čak. Pa naravno da nas smeta, jer ako dijete želi nešto bit, a ne može bit, mora tražiti B varijantu, što će možda upisati nekakvu školu, a neće ju voljeti, neće biti dobar u tom svom zanimanju ili zvanju. Jedno od zanimanja koje je od 2015. godine zabranjeno za dijabetičare ovisno o inzulinu je i ono profesionalnog vozača. Svaka osoba s dijabetesom, ako je bila profesionalni vozač i bila ovisna o inzulinu, ona je automatski ostajala bez profesionalne vozačke dozvole, ne može više raditi u struci, mora tražiti drugi posao i to je ogroman stres bio i za samog
samo osobu s dijabetesom, ali i za cijelu obitelj. Novim pravilnikom od 8. svibnja ukida se diskriminacija prema dijabetičarima. Prometna struka to podržava. Danas su se tehnologije i mjerenja inzulina u krvi i davanje umjetnog inzulina znatno modernizirale i to je sad sve jednostavno regulirati, tako da takvi ljudi koji imaju problem s tim, vjerujem da mogu biti profesionalni vozači. Ako oni se mogu profesionalno baviti sportom, da onda mogu biti vozači motornih vozila. Dijabetičara koji primaju više od 4 doze dnevno u Hrvatskoj je preko 17.000. Nagli pad šećera u vožnji može biti jako opasan kako za njih, tako i za druge sudionike u prometu. Može doživjeti omaglicu, preznojavanje, opću slabost, mučninu, povraćanje itd. Posljedično iza toga, dakle, ide gubitak svijesti ili suženje svijesti, rapidno opadaju refleksne funkcije takvog pacijenta. Osim toga mu se suzi i vid, počinje pomalo ličiti na tunelski vid, a to je vrlo opasno za vrijeme vožnje. Problemi se mogu spriječiti obveznim senzorom koji na vrijeme alarmira o padu šećera. Tih nekoliko minuta dovoljno je da se stane i uzme inzulin, a možda i spasi živote. Jako nas veseli što se borimo svi zajedno i što ima sluha za dijabetičare. Da mogu recimo biti profesionalni vozači i da mogu imati još dodatna zanimanja koje sad ne mogu i što ćemo izboriti ili ćemo se boriti. Ostaje im i borba za usvajanjem preporuka EU-a kojima bi se ovisnima o inzulinu trajanje osobne vozačke dozvole produljilo s 5 na 10 godina. Teja Mihanović, N1 Zagreb. Tema danas svakako je uhićenje bivšeg pomoćnika ministrice kulture zbog malverzacija u obnovi od potresa. S njim su uhićena ponovno i dvojica s Geodetskog fakulteta, bivši dekan i bivši profesor. Ana Rajić i dalje je ispred Ureda europskog tužitelja u Zagrebu. Ana, u međuvremenu izjavu je dao i odvjetnik bivšeg dekana, pa što kaže? Izjavu odvjetnika Zorana Vojasina koji zastupa Almina Đapu, bivšeg dekana, on je još jedanput ponovio da su sve ovo konstrukcije koje se stavljaju na teret bivšem dekanu, dakle da ništa što je europsko tužiteljstvo protiv njega napisalo u rješenju o provođenju istrage nije točno. Kaže da je njegov klijent objasnio vrlo detaljno kako je proveden postupak snimanja i obnove, dakle nakon potresa, a na izravno pitanje kako je moguće da onda ministrica tvrdi da je zaustavila malverzacije sa onih 3,2 milijuna eura koji su trebali biti naplaćeni, ali je utvrđeno da se radi o duplo po drugi puta fakturiranim poslovima. Evo što je rekao odvjetnik bivšeg dekana. Dakle, moguće je da je nešto dva put napisano, opisano, ali to nije radio profesor Đapo. To su radili administrativci koji su iz stvarno obavljenih poslova Excel tablice i tablice u digitalnom obliku prebacivali u oblik za ispis i slanje prema ministarstvu kao preliminarnih izvješća prije nekakvog fakturiranja. Dakle, moguće je, ne znam. Dakle, u poslovanju, znate, griješe samo oni koji rade. Oni drugi ne griješe. Izvješća je potpisivao, pa on je bio dekan, pobogu. Samo dekan je zakonski zastupnik, samo dekan može potpisati sve dokumente. Ali su izvješća sastavljali administratori koji su radili na konkretnim skeniranjima, kojih je bilo 254. Kako ćete provjeravati, pobogu? Vaši urednici provjeravaju baš svaku rečenicu i riječ koju vi napišete? Ne. Mislim, mora biti neko povjerenje prema suradnicima, pobogu, ne? Do kraja večeri trebao bi svoj iskaz ovdje dati i Boško Pribičević, osumnjičeni profesor također u ovoj aferi, dakle u ovom kraku afere na Geodetskom fakultetu, a onda ćemo doznati hoće li europsko tužiteljstvo za njih zatražiti istražni zatvor. Igore? I Ana Rajić javila se uživo ispred sjedišta Ureda europskog tužitelja u Zagrebu.
Usuglašen je prijedlog rezolucije kojom se podsjeća na genocid nad Bošnjacima u Srebrenici počinjen u srpnju 1995. i o njemu bi se tijekom svibnja trebalo raspravljati na zasjedanju Opće skupštine UN-a, potvrdio je veleposlanik BiH pri UN-u Zlatko Lagumđija. Rezolucija poziva da se 11. srpnja uspostavi kao Međunarodni dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. Još jednom osuđuje sve postupke kojima se veličaju počinitelji ratnih zločina, zločina protiv čovječnosti i genocida utvrđenih presudama međunarodnih sudova, ističe važnost dovršetka postupka potrage za posmrtnim ostacima preostalih žrtava koji do sada nisu pronađeni i poziva na nastavak procesuiranja počinitelja genocida koji su još na slobodi. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić i čelnik bosanskih Srba Milorad Dodik inzistiraju na tvrdnjama kako se ovom rezolucijom pokušava nametnuti kolektivna krivnja srpskom narodu. Je moguće da predstavnici preko 5 milijardi ljudi u svijetu ne budu iza te rezolucije. 5 milijardi. Znači jedna dramatična manjina će biti, bez obzira što je tu Sjedinjene Američke Države, koja je najmoćnija zemlja u svijetu i danas naravno. Ali to neće biti Rusija, neće biti Kina. Neće biti mnoge zemlje koje, evo, nije sad fair da govorim o tome, ali u svakom slučaju, zašto su odgodili? Zato što je bilo jasno da zbir, oni koji će biti uzdržani i oni koji će glasati protiv, bit će veći po broju zemalja, članice Ujedinjenih nacija, bit će veći nego onaj koji je za. I to samo po sebi diskvalifikuje to. Na kraju krajeva bit će da su se najviše štete ovakva procedura napravila je žrtvama same ove priče u Srebrenici, gdje se desi ogroman i veliki zločin, što nije sporno. Senat Arizone izglasao je ukidanje zabrane pobačaja iz 1864. nakon što je Vrhovni sud te Američke savezne države oživio zakon koji zabranjuje gotovo sve pobačaje. Zakon o zabrani pobačaja iz razdoblja građanskog rata koji je Vrhovni sud Arizone vratio u travnju, najnovija epizoda po pitanju reproduktivnih prava i ucrtava oštri raskol između demokrata i republikanaca. 2022. Vrhovni sud SAD-a poništio je ustavno pravo na pobačaj i omogućio da savezne države reguliraju to pravo. Demokrati diljem SAD-a uvjereni su da javno mnijenje na njihovoj strani stavljaju pitanje pobačaja u prvi plan pred predsjedničke izbore u studenom. Arizona je jedna od ključnih država. Da je Arizona tada otišla predaleko, složio se i bivši predsjednik Donald Trump koji se distancirao od kontroverzne odluke. U Arizoni je sada na snazi zakon koji zabranjuje pobačaj nakon 15. tjedna trudnoće. I choose where it's at right now and I vote no. Senator Bennett votes no. System's now closed. By your votes of 16 ayes, 14 nays, you have passed House Bill 2677. I appreciate the passionate religious convictions of members who have risen to announce their faith. I respect it. My beliefs are different from yours. I'm not afraid of the abortions that I had. I do not fear for my soul. They were the right decisions for me. I am deeply grateful that the bill I introduced to repeal the 1864 ban has made it to the finish line. Woohoo! To start. And then we have a lot more work to do. So I'm happy that we got this little win, but there's way more to do. Američka vlada usmjerila je nove sankcije na rusku proizvodnju oružja, priopćilo je Američko ministarstvo financija. Navode da je sankcijama obuhvaćeno oko 200 tvrtki i 80 pojedinaca u trećim zemljama, poput Kine, Belgije i Slovačke, koji navodno podupiru Rusiju u nabavi materijala za njezin oružani program. Sankcije su usmjerene i na rusku proizvodnju kemijskog i biološkog oružja. Američki State Department optužuje Moskvu za korištenje raznih nadražujućih plinova tijekom sveopćeg rata protiv Ukrajine, čime se krši konvencija UN-a o kemijskom oružju. U kineskoj pokrajini Guangdong došlo je do urušavanja dijela autoceste, pri čemu je palo 23 vozila i poginulo 36 ljudi, ozlijeđeno još 30. Do urušavanja izazvanog jakom kišom došlo je u srijedu oko 2 ujutro. Urušio se dio koji je dugačak 17,9 metara. Mečou je jedno od područja u južnom kineskom Guangdongu koje je od kraja travnja teško pogođeno jakom kišom i tučom, što je dovelo do opasnih klizišta, poplavljenih kuća i uništenih mostova. Svjedoci su vidjeli kako se iza njih otvara rupa, uzrok nesreće još se istražuje. Nema naznaka stabilizacije vremena, meteoalarm Državnog hidrometeorološkog zavoda i dalje upozorava na nevrijeme. Detalje donosi Teja Blažević.
Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Atmosfera je vrlo nestabilna, lokalno je moguće i izraženije nevrijeme na što upozorava i sustav Meteoalarm Državnog hidrometeorološkog zavoda. Kiše i pljuskovi praćeni grmljavinom i sutra će biti česta pojava i dalje ćemo naime biti pod utjecajem ciklone. Što se nadolazeće noći tiče, kiša, pljuskovi praćeni grmljavinom koji lokalno mogu biti i izraženiji, izgledniji su na istoku i jugu zemlje gdje će i sutra biti još pojave nestabilnosti. Češća sunčana razdoblja sutra se očekuju duž obale Jadrana. Što se vjetra tiče, to će biti dalje uglavnom slab do umjeren zapadnjak, jugozapadnjak, poslije podne sjeverozapadnjak koji mjestimica može biti i pojačan na Jadranu. Temperature će tijekom nadolazeće noći i jutra biti uglavnom u rasponu od 7 do 12, u unutrašnjosti na Jadranu od 11 do 15, a što se tiče sutrašnjih vrijednosti niže u odnosu na ove danas od 16 do 20, 21 u Goriju može biti malo niže. U danima vikenda ponovno će malo porasti temperature, no to ne znači da će se situacija i posve stabilizirati, tako da i tijekom vikenda i početkom novog tjedna valja isto tako računati na mogućnost prolaznih što kiše, što pljuskova. Ovo vrijedi i za obalu Jadrana i ovdje, dakle, neće se za sad situacija stabilizirati, ne samo da to neće biti slučaj do kraja tjedna, nego čak niti početkom novog tjedna. Bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije možete pronaći na našem portalu n1info.hr, mobilnoj aplikaciji i društvenim mrežama. Ostanite uz program N1. Pogledajte u 20 sati naš News Night. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1. Mi se vidimo ponovno sutra u 10. N1 studiju uživo. Do tada, doviđenja.